Svima vama lijepi pozdrav ovdje u Crnim Lokvama, gdje smo se danas evo i pod ovim kišobranima okupili. Ovo je znak da se i ljeti možemo malo rashladiti klimom koja dolazi od ozgo. No sigurno je danas naše srce posebno toplo i ustreptalo, ne samo vama Crnolokvanima i onima koji ste podrijetlom ili povezani na bilo koji način s Crnim Lokvama, nego i svima drugima, gostima, uzvanicima koji su došli na ovo slavlje našega mladomisnika fra Jurice Galića, koji je već i u svojoj župi gdje prebivaju njegovi proslavio svetu misu, ali je zbilja na našu radost odlučio da želi slaviti i misu ovdje na ovom mjestu u zavičaju svojih djedova, baka, očeva, majki, ovdje u blizini spomenika i stradalih za našu slobodu. Dragi fra Jurica, dobro nam došao ili zapravo dobro se vratio u svoj zavičaj, u svoje i naše Crne Lokve. Bogu hvala za tvoje svećeništvo i zapravo ta molitva, ta duhovna oaza koja se ponijela iz Crnih Lokava, nastavljena je i u tvom gore slavonskom zavičaju, i to je znak da ni kilometri, ni dubina, ni visina, ni niko i drugi zao vjetar ne može te rastaviti od ljubavi Božije, tebe i tvoju obite. Pozdravljam evo tebe danas jer ti si ovdje, rekli bismo, uzrok našega okupljanja, a preko tebe pozdravljam tvoje najdraže iz tvoje obitelji, sve one koji su molili za tebe da dođeš do oltara Gospodnjega. Ovdje na oltaru je i jedan njihov fratar, Franjevac Trećoredac, fra Ivan Paponja, koji je sada u Zadru priori župnik, a fra Jurica upravo tamo obavio godinu, recimo, priprave ove zadnje završne za svećeništvo. Fra Ivane, dobro nam došli. Ovdje je i naš frastanko Banožić, koji rado dolazi u Crne Lokve, vezan je i emotivno i rodbinski. Pozdravi frastanku, a s nama je ovdje, nadamo se, jedan budući mladomisnik, fra Antonio Musa, pa i njemu želim dobrodošlicu, kao i svima vama koji ste pod kišobranima ili gore negdje u šatorima ili bilo gdje našli skut da se sakrijemo od ovoga vjetra, ali otvorimo srca za Boga. Fra Jurice, dragi, evo, možeš nam započeti svetu misu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Draga braćo i sestre, na početku ovoga svetog euharistijskog slavlja, na blagdan preobraženja Gospodnjega, pozdravljam vas iskrena srca. Na današnji dan ispunila se moja velika želja da u zavičaju svojih roditelja proslavim mladu misu. Svima vam želim čestitati jučerašnji dan domovinske zahvalnosti, dan hrvatskih branitelja. Posebno čestitam taj dan braniteljima, hrvatskim vitezovima koji su svoje živote i svoja tijela dali za domovinu. Danas nas je ovdje okupila milost Božja. Danas ovdje zahvaljujemo za dar moga svećeništva. Danas se ovdje ispominjemo mučeničke smrti 103 naših sumještana koji su kroz 3 rata 20. stoljeća položili svoje živote za domovinu. Njihovi položani životi jamac su i naše slobode i ovog našeg zajedništva. Da nisu oni svoje živote položili za domovinu, ne bi mi ovdje sada bili. Da bi mogli proslaviti ova sveta otajstva, da bi mogli zahvaliti Bogu za dar domovine, za dar slobode, dar sveopće pobjede, zastanimo pred Gospodinom. Ispitajmo svoja srca, da bismo mogli proslaviti ova sveta otajstva.
Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sam griješio vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. To pobuđuje naše srce da po ovom kišnom danu se uspinjemo na ovo brdo. Ovo pitanje vjerujem da svako od vas sebi postavlja. Ovdje nas je pozvao Gospodin. Ovdje smo došli pomoliti se Bogu, zahvaliti se Bogu za dar života, za dar moga svećeništva. Došli smo ovdje zahvaljivati Bogu za jučerašnji dan, naše pobjede i naše domovinske zahvalnosti. Danas, braćo i sestre, slavimo blagdan preobraženja Gospodinova. Izvještaj iz Evanđelja govori da je Isus sa svoja tri najbliža učenika penje se na brdo preobraženja. I mi smo se danas popeli na ovo brdo da se naši životi preobraze. Isus i njegovi apostoli u molitvi susreću se sa Mojsijem i Ilijom. I naša vjera danas se susreće sa našim mučenicima. I danas naša srca dodiruju srca naših 103 naših suseljana koji su dali živote za našu domovinu. Naši životi i naše zajedništvo potvrda su da njihovo mučeništvo nije bilo uzaludno. Vjerujem da je njihovo srce i njihova duša sada ispunjena kada vide svoje potomke da na ovom brdu u slobodi slave svetu misu. Njihova je vjera i njihova je duša puna kada vide da njihovi potomci po ovom kišnom danu stoje i slave Gospodina. Draga braćo i sestre, i oni su po teškim vremenima slavili Gospodina. I oni su svoje živote dali za Gospodina i za domovinu. Možda nisu ni bili svjesni, možda nisu mogli ni sanjati da će se njihova žrtva kad tad isplatiti. I ovo naše zajedništvo po teškom vremenu znak je da njihova žrtva nije uzaludna. Na brdu Karmelu, na brdu na kojem se Gospodin preobrazio u molitvi, čuje se i glas. Glas koji govori: ovo je sin moj izabranik, njega slušajte. Ovaj glas i nama danas govori da potvrdimo svoju vjeru, onu vjeru koju su naši preci dali.
ali ovo naše zajedništvo siguran je znak da smo na dobrome putu. Živimo u vremenima velikih teškoća, velikih izazova za našu vjeru i za našu domovinu. Ali samo naše zajedništvo, naše okupljanje oko Gospodina i oko nas sami, jamacu da naše društvo, naša vjera, naša domovina i da smo mi na dobrome putu. Uistinu, želim vam svima, draga braćo i sestre, da živimo to zajedništvo na koje nas Gospodin poziva, da svoju vjeru svakodnevno ispovjedamo, da za svoju vjeru i za svoju domovinu budemo spremni dati sve ono što je potrebno. Živimo također u vremenima kada mnogi zbog egzistencije napuštaju našu domovinu. To je sigurno znak da i oni koji su zaduženi za ovo društvo, koje mi iz godine u godinu dajemo svoje povjerenje, da to naše povjerenje dužni su i opravdati. Draga braćo i sestre, na našem crnolokvanskom brijegu vjerujem da su danas naša srca puna. Puna zahvalnosti Bogu za ovo naše zajedništvo. I želim svima da uistinu ova naša molitva bude plodonosna. Da ovaj glas naše molitve po ovom teškom kišnom vremenu dođe do Boga. Da se to naše zajedništvo iz dana u dan raste. Život je, draga braćo i sestre, jedan. I zato nije vrijedan ni podjela ni mržnji. Vrijedan je ljubavi. Vrijedan je zajedništva. Stoga ovaj blagdan danas kada slavimo, sjetimo se svih onih koji su dali živote za našu domovinu. Jučer smo proslavili 21. obljetnicu veličanstvene pobjede u Domovinskom ratu. Pobjede koja je bila znak našeg zajedništva. Zajedništva naše domovine i zajedništva naše vjere. Kada slavimo danas blagdan preobraženja Gospodinova i blagdan jučerašnje domovinske zahvalnosti, ujedinimo svoje molitve. Radujmo se jedni drugima, radujmo se mladomisniku, radujmo se mladomisnicima. A ti, frajurica, gdje god budeš služio i radio, radi ko crnolokvani i neće biti naopako. Ako sam bilo šta zaboravio, kiša je smela, Boga zblagoslovio. Prije samog mladomističkog blagoslova želim napomenuti da sam ovu svoju mladu misu nakanu sam imao za sve pokojne za koje se zna i za koje se ne zna grob. Za one koji su pokopani ovdje u crnim lokvama, a i za one koji su pokopani po svim mjestima ove kugle zemaljske. Također sam i ovu mladu misu svoju prikazao i za sve žive. Za sve one koji su možda htjeli doći, a nisu mogli. A i za one možda koji su mogli, a nisu htjeli. Prikazujem ovu mladu misu za sve naše, za svu budućnost i za sve crnolokvane, pa gdje god oni bili na svijetu. Pridružujem se ovoj zahvali i što je fra Mario rekao, zahvaljujem se udruzi crnolokvani. Uistinu, gdje sam god do sad bio, nisam nigdje vidio ovako zauzetost za svoje mjesto. Zahvaljujem se vodstvu na čelu sa Mladenom i Draganom i svima koji se brinu da ovo naše selo bude na ponos svih nas mještana, a i svih naših gostiju, makar kad god došli. Prije samog blagoslova želim vam uistinu svima blagoslovljenu i današnjicu i sutrašnjicu. Gdje god se
u našoj domovini i svijetu susreli, želim da se radosno i pozdravimo. Sve vas, sve vaše želje i sve vaše molitve nosim u svome srcu, zazivajući svoj mladomisnički blagoslov, uistinu želim da svima bude blagoslovljeno. Gospodin s vama, polaganje mojih mladomisničkih ruku, svakim blagoslovom nebeskim i zemaljskim, blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u miru.